Hvala lijepa, hvala lijepa. Hvala IoT.net Adri, hvala Kompingu, hvala gospođi Filipović, gospodinu Režeku, Jukiću, Crničkom. Hvala što ste me pozvali ovdje. Zbilja mi je uvijek drago doći na ovakve događaje. Ja već 20 godina kontinuirano putujem svijetom, direktor sam Centra za globalno zdravlje u Edinburgu i volim ići tamo gdje se događaju neke dobre stvari, neki razvoj, pogotovo mi je drago kad se to događa ovdje u Hrvatskoj. A također ja se isto strateški odazivam na ovakve pozive, uvijek dođem samo tamo gdje znam da ću naučiti više ja od vas svih drugih nego li vi od mene i ja mislim da će tako to i biti i danas. Uglavnom, pitali su me, znači kao znanstvenika da tu dođem i nešto kažem, pa sam mislio što bi ja kao znanstvenik mogao pridonijeti nečemu što se tek razvija, IoT-u, nečemu što je vrlo primijenjeno, što bi ja kao teoretičar, znanstvenik mogao pridonijeti. Pa sam mislio možda najbolje da vam uopće kažem nešto o opće vrijednosti informacije i kako informacija danas u 21. stoljeću može promijeniti stvari i kako može unaprijediti svijet. Znači idemo na brzinu pokušati razmisliti malo o tome. Zamislimo nekakav svemir, ali zamislimo da svemir to nije naš svemir, zamislimo da je ovo neki drugi svemir, negdje drugdje, i zamislimo da u njemu nema nikakvog svjesnog bića uopće, jeli? Onda bi pitanje bilo da li taj svemir uopće postoji. Znači, nešto slično onom što je gospodin Pavleković iz Microsofta rekao, šta će nam sve te informacije ako ih nitko ne analizira, jeli? Ne znam da li postoji ili ne postoji, ako niko ne može za njega znati. Međutim, recimo da u njemu pluta neka planeta slična našoj i da na tu planetu spustimo jednog miša i da li sad cijeli taj svemir počinje postojati zato što smo stavili jedno svjesno biće u taj svemir? I kako uopće to biće skuplja informacije o tom svemiru? Ima neka osjetila, znači koje mi može čuti, vidjeti, njušit, opipat, okusit i na taj način može shvaćati što se događa izvan njegovog organizma. Tako i mi. Međutim, mi nemamo pojma zapravo kako izgleda svijet izvan našeg organizma. Mi vrlo malo toga znamo što možemo s ovih 5 osjeta zaključiti, a oni samo jedan ograničen spektar zvuka ili vidnog spektra i tako dalje mogu nam dati informacije o tome. Kako bismo mogli doći do još informacija o svemiru? Možemo sami stvoriti neka dodatna osjetila. Recimo, možemo mikroskop izmisliti, pa onda vidimo da smo građani nekakvih stanica. Možemo iskopati tunele ispod Ženeve, pa napraviti veliki hadronski sudarač, pa možemo gledati šta se događa kad se sudaraju tamo nekakve čestice pri brzinama skoro svjetlosti. Znači, svemir nam je sretan dati razne informacije o sebi, ali mi te informacije moramo percipirati, moramo se domisliti kako ih uopće doći do njih, jeli? Mi ne možemo vidjeti daleke galaksije, ali ako pošaljemo teleskop u orbitu i gledamo kroz njega i on nam šalje slike, onda možemo čak dobiti informacije o tome kako izgledaju druge galaksije koje mi ne bi mogli nikako vidjeti. Znači, sad se postavlja pitanje šta je onda zapravo informacija. Neko je definirao informaciju kao razliku koja čini razliku. Znači, neku razliku između nečeg prije i poslije koja za nekog čini razliku. Ali to je sad problem za koga? Za neko svjesno biće koje percipira tu informaciju. I to je ono što fizičare danas strašno muči u fizici, kako izbaciti nas iz tih zakona o očuvanju informacije u svemiru i tako dalje, kako to da smo mi bitni u tome, dakle kako to da je promatrač bitan. I to fizičare silno zbunjuje, ne mogu nikako riješiti taj problem. A ako ne riješi taj problem, to možda znači da sve što znaju je krivo i da moraju potpuno sve ispočetka razmisliti. Znači sad znamo da je informacija nekakva razlika koju, neka percipirana razlika ili analizirana razlika koja čini razliku. A sad idemo pokušati razmisliti o tome što čini informaciju vrijednom. Jer nisu sve informacije jednake vrijednosti. Idemo razmisliti, i zapravo ne samo da ćemo razmisliti o tome što čini informaciju vrijednom, nego ćemo čak pokušati pokazati kako naš mozak funkcionira uopće i pokušat ćemo definirati što je to uopće znanje. Znači, puno toga u jednom slajdu. Ajmo početi sa mnom u Škotskoj, to je puno viskija i za mene nisu moji. Recimo da postavite hipotezu, jer tako kreće svo stvaranje znanja, netko postavi neku hipotezu i onda ide stvarati informacije i gleda da li bi ta hipoteza bila točna ili kriva. Recimo da neko postavi hipotezu da sam ja, kad sam bio beba, volio patke. Evo. I sad da mi kaže što ti misliš, jesi ti kao beba volio patke?
I čujte, ja nemam pojma, ne sjećam se da li sam kao beba volio patke, ali kad nemate informacije o tome, ja nemam, onda morate reći da je vjerojatnost oko 50%, jer može biti da jesam, može biti da nisam, nemam nikakve informacije. Znači u početku je svaka hipoteza 50% vjerojatna u nedostatku bilo kakvih informacija u prilog ili protiv nje. I tako kreće svako znanstveno istraživanje. Nešto ne znate, znači 50% je da može biti, 50% da ne može, dok niko nema nikakvih informacija, ne može znati. Međutim, ja imam nešto što je intuicija, jel? I sad meni moja intuicija govori, ma zašto bi ja volio patke? Pa patke su nekakve bezvezne životinje, pa ja bi možda galeba ili lava ili neku gordu životinju, a ne patku. Znači, ja mislim da zapravo temeljem intuicije da nije baš velika vjerojatnost da se ja mogu voliti patke. Međutim, recimo da sam onda otišao posjetiti baku u starački dom, ona ima 96 godina recimo i jasno, teško je. I sad ja nju pitam, bako, jesam ja volio patke kad sam bio malo dijete? Ona kaže, jesi, jako si volio patke. I sad šta ću s tom informacijom? Gledajte, dala mi je informaciju, ali ta informacija nije baš pouzdana. Ili baka je 96 godina, dementna je, pitanje da li me dobro čula, pitanje da li je razumjela šta je pitam. Znači, ali nažalost ja više sad tu informaciju kad je ona stvorila, ja je ne smijem više zanemariti kao znanstvenik. Znači, nažalost moram podići, ne ide mi to u prilog intuiciji, ali moram podići vjerojatnost na 10%. Onda idem mamu posjetiti i ona baš peče patku i pitam je, čuj mama, ti se sigurno sjećaš, sam ja volio patke kad sam bio mali. I ona kaže, da, jako si volio patkice. E sad, to je mama, mislim. Sad, da li više vjerujem sebi i svojoj intuiciji ili majki i baki zajedno? Mami više vjerujem nego baki, ali opet vjerujem i sebi. Znači, sad već je opet nazad na 50% vjerojatnost da jesam. Onda recimo da odem do sestre i da sestra kaže da baš kopa po tavanu i da je našla nekakve stare fotografije naše i gleda mene kako se igram s patkicom tu. I ja kažem, dobro, igram se s patkicom, ali to ništa ne znači. Pa svako dijete imalo neku igračku. Međutim, opet je stvorila jednu novu informaciju i koju ja ne mogu zanemariti i sad je već postalo vjerojatnije da jesam nego da nisam. I sad ona izvuče još jednu fotografiju i kaže, a vidi ovu. I sad tu ja stvarno vidim puno patki. A znam svoje roditelje, moji roditelji su bili silno skromni ljudi, oni ne bi kupovali više od jedne igračke iste vrste da nije bilo nekog jakog razloga. Što znači da izgleda da sam stvarno volio patke. E sad, suočen s ovakvim dokazima, koliko god ti ne paše rezultat, kao znanstvenik moraš biti ozbiljan i reći, temeljem svega do sada, nažalost, koliko god se meni to čini nevjerojatnim, svi dokazi ukazuju, sad je već 95% vjerojatno da sam ja volio patke kad sam bio mali. Međutim, sad već potpuno vjeren, naletim na tatu i on kaže, joj, kako su te dobro zezale ovih dana baka, mama i sestra. Sestra se učila photoshopirat i onda su se dogovorili kako će te zafrkavati, kako će staviti puno patke u nekakvu sliku i uvjeriti da si volio patke. I sad moj tata nema neki smisao za humor, znači vjerujem mu i sad on mi je ponudio jednu informaciju koja je disruptivna informacija. Znači on je sada ne samo da je ponudio informaciju koja potpuno vraća vjerojatnost ovoga, doduše sad više nikom ništa ne vjerujem, ali recimo nazad na 5%, nego je ponudio toj informaciji objašnjenje zašto su sve ove prethodne informacije bile krive. Evo, ovako vam mozak radi, ovako vam znanost funkcionira, ovako vam se znanje stvara. Znači, mozak radi kao jedan takozvani Bayesian operator, on jednostavno stalno stvara pretpostavke i onda gleda što se događa i vjerojatno za to vrijeme počne sve brže prolaziti ljudima kako stare, jer jednostavno su na autopilotu, već sve znaju što očekivati, ništa ih ne može puno iznenaditi i mora biti neka strašno čudna informacija koja je u nesrazmjeru s onim što oni očekuju, da bi čovjek uopće se trgo iz tog svog autopilota. A s druge strane, što ovo sad znači za vrijednost informacije? Koje su informacije ovdje bile najvrijednije? Znači, ono što je mama rekla je bilo prilično vrijedno jer je pomaknulo dosta vjerojatnost sa 10 na 50. Ona sestrina druga fotografija je bila prilično vrijedna, digla je za 35%. Ali najvrijednija informacija je bila ova očeva. Znači, informacija je to vrijednija što više na ovoj skali pomiče nešto. I ako ste u znanosti, nećete dobiti Nobelovu nagradu zato što ste pomakli vjerojatnost neke hipoteze sa 60 na 70%. Nego samo kad pomaknete jako puno, a najčešće Nobelove nagrade se dobijaju za to ako uspijete napraviti to što je moj otac napravio. Znači, kad je znanost krenula u krivom smjeru, naći neku informaciju i pokazati da sve bilo krivo i da se treba vratiti potpuno u drugi smjer.
A što onda ljudsko znanje zapravo? Ljudsko znanje je zapravo skup svih vjerojatnosti koje mi trenutno pridajemo svim našim hipotezama. I ono vam se stalno mijenja. Uzmite knjigu od prije 500 godina ili od prije 100 godina i vi ćete vidjeti koliko smiješnih stvari tamo piše. Znači, mi neprekidno stvaramo nove informacije i u sklopu tih informacija u kontekstu mi prilagođujemo vjerojatnosti raznih hipoteza. Dobro, ajmo sad pokazati, sad kad otprilike razumijemo što je informacija i kako informacija može biti više ili manje vrijedna, ajmo sad na brzinu projuriti kroz nekoliko primjera kako razumjeti taj koncept vrijednosti informacije, kako vam to može dati prednost u znanosti. Primjer iz biologije. Kada smo dobili mogućnost da očitamo ljudski genom, znači da stvorimo informaciju o svačijem genomu, tamo gdje su imali puno novca, recimo na Manhattanu, tamo su odmah odlučili povezati gene sa bolešću. I kako su to radili? Uzeli bi 5000 bolestih i 5000 zdravih, uložili su jako puno novca, jer to je strašno puno koštalo u početku očitati cijeli genom. Recimo, za 10.000 ljudi, to bi bilo možda par tisuća dolara po čovjeku. Znači, radilo se o desecima milijuna dolara koje je trebalo investirati da bi se za 5.000 bolesnih i 5.000 zdravih očitao genom, stvorila se informacija i onda su se gledale razlike. U čemu su razlike? Što bolesni imaju, a zdravi nemaju, i to bi onda bili geni koji se povezuju sa tom bolešću. Recimo da je to rak dojke ili da je to rak debelog crijeva. Međutim, koliku su oni zapravo vrijednost dobili za to što su radili kad su uložili 10 milijuna dolara? Uspjeli su samo na jedno pitanje zapravo odgovoriti, a to je geni u podlozi jedne jedine bolesti. Znači, nisu puno razmišljali o tome kako da povećaju vrijednost informacije koje će dobiti od genoma. Uz to radili su to na Manhattanu, gdje imate strašno puno raznih etničkih grupa koje vam čine buku. Ljudi imaju masu različitih zanimanja koje također pridonose bolestima. Znači, nije to baš bilo idealno, ali su si oni to mogli priuštiti. Međutim, sreća vam je kad radite u siromašnoj zemlji znanosti, što onda morate puno više razmišljati kako biste držali korak sa drugima. Ono što smo mi napravili, mi smo pokrenuli projekt 10.000 dalmatinaca samo u poslijeratnoj Hrvatskoj i mislim, bilo je smiješno u poslijeratnoj Hrvatskoj raditi vrhunska genetska istraživanja. To je bilo kao da stvaramo konkurentnu momčad u Formuli 1. Doslovce ista stvar. Međutim, mi smo jako puno razmišljali kad bismo recimo uložili već 10 milijuna dolara u genom, kako bi mogli tu informaciju napraviti što vrijednijom. I shvatili smo da umjesto da odgovaramo samo na jedno pitanje, da ako izmjerimo na 10.000 ljudi, recimo na jednom Lastovu, gdje svi jedu istu hranu s istog polja, svi imaju isto zanimanje i genetski su vrlo malo raznoliki, jer je to par obitelji što se neprekidno miješa, da bi se tu puno jasnije mogle vidjeti povezanosti gena sa bolešću. I ne samo sa bolešću, nego sa svim što možete na tim ljudima izmjeriti. I mi smo na tim ljudima izmjerili sve što smo etički mogli izmjeriti na 10.000 ljudi sa Korčule, Lastova, Visa, ovih udaljenih otoka, i mi smo predložili investitorima u znanost da investiraju u nas, zato jer mi ćemo moći odgovoriti na 400, 500, možda i više od 500 pitanja, i to bez buke iz okoliša i bez raznolikosti gena, i vjerovali smo da će morati, kogod investira u znanstvene istraživanja, prepoznati da će moći puno više dobiti za 10 milijuna dolara investiranih u genom od jedne ovakve, recimo resursa kojeg smo stvorili na otocima, nego li negdje na Manhattanu. I to je tako doista i bilo. Mi smo namakli preko 30 milijuna eura raznih projekata u samo nekoliko godina za taj projekt, i on je još uvijek vjerojatno u cijeloj istočnoj Europi najbolji znanstveni projekt s najviše rezultata. Ono što nam je silno pomoglo su razvoj dvije kompanije, Affymetrix i Illumina, koje su ponudile na čipu mogućnost brzog očitanja gena, i onda kad smo to imali, onda smo stavljali to u kompjuter, nismo morali ništa ni znati o tome što mjerimo, jednostavno smo kompjuteru zadali zadatak da testira sve moguće povezanosti svih mogućih gena sa svim mogućim bolestima, i onda bi dobijali ovakve grafikone. Svaka ova boja vam je jedan kromosom, a svaka točkica je jedan dio genoma, i kada vam se počnu podizati te točkice iznad ove crte, to znači da su vjerojatnosti, evo recimo one gore točkice na 4. kromosomu, to je vjerojatnost 1:10 milijardi, da
taj gen nema nešto sa tom bolešću, recimo. Znači, tu smo se našli, nismo morali, kažem, ništa ni znati, jednostavno kompjuter za nas sve odradio, proširio je onda taj kromosom, pokazao nam je o kam se genu radi i tako smo našli biološku ulogu za preko 2000 gena, namakli smo preko 30 milijuna eura, objavili preko 250 radova, 70 u onim baš najboljim časopisima svjetskim i preko 5 patenata prijavili. Znači, zašto smo to uspjeli? Samo zato što smo uložili vrijeme u to da dobro razmislimo kako povećati vrijednost te informacije koju ćemo platiti 10 milijuna dolara. Jel? Druga stvar, primjer iz medicine je bio milenijski razvojni ciljevi Ujedinjenih naroda. Ujedinjeni narodi su se 2000. godine uspjeli dogovoriti oko nekakvih ciljeva, a jedan poseban cilj na koji su se fokusirali svi, uključujući Billa Gatesa i Warrena Buffetta, je bilo smanjiti smrtnost djece u svijetu. Oni su odlučili uložiti 40 milijardi svojeg novca u globalno zdravlje, a posebno ih je zanimao cilj smanjiti smrtnost djece, jer 11 milijuna djece umiralo, a zapravo nepotrebno u svijetu od raznih bolesti. Međutim, bez obzira što su politička volja stvorila sa Ujedinjenim narodima, bez obzira što se novac našao, shvatili su da ne znaju kako smanjiti tu smrtnost kad ne znaju od čega ta djeca uopće umiru. I onda su formirali radnu skupinu u kojoj sam ja vremenom preuzeo vodeću ulogu da u ovim svim zemljama gdje se te smrti događaju, to su ove bijele zemlje, te zemlje nemaju novaca ni za cijepiti svoju djecu, ni za provesti popis stanovništva. To su zemlje iz kojih nemate nikakvih informacija. I ne možete rješavati problem smrtnosti djece u svijetu ako ne znate od čega ta djeca umiru. Znači, trebalo je napraviti arheologiju literature i pronaći podatke o nekakvim ludim liječnicima koji su živjeli po tim džunglama gdje djeca umiru po godinu, 2-3 dana u tim selima i naći njihove zabilješke iz 60-ih, 70-ih, 80-ih godina i sve skupa je 200 točkica ovih po svijetu smo uspjeli naći. Pretražili smo desetke tisuća znanstvenih radova da bi našli samo 200 točkica, ali to su bile užasno vrijedne informacije jer bez toga nismo znali od čega djeca uopće umiru. Bio je utemeljen globalni fond za tuberkulozu, sidu i malariju. Ulupali su u njega milijarde dolara, međutim ništa se nije događalo. A ništa se nije događalo zbog toga što to uopće nisu bile vodeći uzroci smrti djece u svijetu. Nakon ove analize pokazalo se kako su upale pluća i proljevi i ovi neonatalni žuti uzroci, zapravo vodeći uzroci smrti i gdje se to događa. Kad smo imali te informacije, onda smo mogli naravno početi razmišljati o intervencijama, o glavnim preprekama, stvorili su se neki novi financijski mehanizmi. Gordon Brown, Bono su na World Economic Forumu o tome razgovarali, stvoren je novi globalni fond, i malo po malo se kroz UNICEF provelo procjepljivanje i danas umire samo nešto manje od 6 milijuna smrti djece smo zabilježili prošle godine u odnosu na 11 prije 15 godina. Evo, dakle, ovo je primjer kako... Hvala, ali ovo je primjer kako informacijom možete promijeniti svijet i možete spasiti živote. Evo ga. Znači, najviše zahvaljujući tome što smo shvatili da su upale pluća i proljevi koje možemo rješavati, a nismo uopće znali da su toliko važni, zato smo uspjeli to postići. Treća primjer je recimo primjer iz politike. Imali smo situaciju gdje se vidjelo, Svjetska banka je vidjela da se ne ulaže u one stvari koje su najveći problemi, pogotovo nakon ovakvih analiza, nego da se zapravo puno toga ulaže u stvari za koje se lobiralo godinama i tražili su neku metodu gdje bi se moglo na neki racionalan način određivati prioritete. I ja sam se prijavio na taj natječaj kao savjetnik za savjetnika Svjetske banke da razvijem tu metodu određivanja prioriteta jer sam imao dosta iskustva sa ovim stvarima već od prije od tog projekta za dječje zdravlje. I dobio sam na tom natječaju tu ulogu, dobio sam budžet od $1 milijun i mogao sam okupiti kogod sam htio da razvijamo tu metodu koja bi mogla pomoći općenito nekako određivati prioritete. I onda smo se počeli nalaziti na ovim lijepim mjestima i razglabati o tome, pa smo se nastavili nalaziti na još ljepšim mjestima i tako dalje, dok nismo u Pekingu 2007. ostali bez novca, nažalost. I onda smo morali smo nešto i pokazati za te novce i tad smo mi u Pekingu zapravo prezentirali tu našu metodologiju. Znači, rekli smo da prvo trebaju doći ljudi s novcima i odrediti kontekst, neke kriterije
Jer šta mi tu radimo? Mi ovdje pokušavamo napraviti metodu koja će mjeriti ideje. Znači, mi pokušavamo naći metodu za mjerenje ideja. Kako ćemo to raditi? Prvo, investitori se pojave, onda ih zamolimo da se maknu nakon što su definirali kontekst i kriterije i dovedemo neke stručnjake koji će izabrati veliku grupu kao vas ovdje, recimo. Recimo da ste vi 200 najvećih stručnjaka za, ne znam, tuberkulozu na svijetu. Jer ste najviše o tome objavljivali u zadnjih 5 do 10 godina. Onda vi vas sve pozovemo da kažete najbolje ideje koje imate o tome, recimo vi ste sad to, o tome svako pošalje 3 najbolje ideje o tome kako riješiti problem tuberkuloze i onda dobijemo jedno 500-600 ideja, konsolidiramo, maknemo duplikate i s obzirom da su oni investitori već rekli koji su kriteriji, još možemo pitati opće stanovništvo za te kriterije koje im se čine važniji, a koji manje, pa možemo i ponderirati. I uglavnom, sve skupa kad dobijemo od svih njih rezultate, onda možemo mjeriti, možemo pitati ove stručnjake što oni misle o svakoj od tih ideja. Da li bi bila recimo answerable, effective, deliverable, burden reduction i zapravo skupljamo collective opinion, znači kolektivno mišljenje svih vodećih umova svijeta o tome koliko je svaka ideja dobra s obzirom na neke kriterije. Što s time zapravo napravimo? Praktički bez ikakvih velikih investicija mi od 200 ljudi koji su najviše o tome učili cijelog života dobijemo mišljenje i mi ga na neki način vizualiziramo. Znači za investitore stvaramo nevjerojatno vrijednu informaciju koju oni ne mogu na nikoji drugi način dobiti. I dobijemo ovakvu veliku tablicu sa puno brojki gdje rangiramo sve te ideje. I na taj način sa tim crowdsourcingom, na neki način crowdsourcingom mišljenja mjerimo ideje. Taj Chenery, takozvana metodologija, je već preko 100 puta bila primijenjena u svim velikim svjetskim organizacijama i ušla je zbilja u najširu primjenu u određivanju prioriteta i to daje jednu ovako demokratičnost i legitimnost prioritiziranja. Onda kad imate ovakve rezultate koje što sam ja imao, dobijete tu i tamo i neku nagradu. Ovo je Holyroodska palača, princeza Ana britanska mi daje nagradu Chancellor's Award. Ovo je Jocelyn Bell Brunel, prima me u Britansku akademiju znanosti. Ona je dobila prošle godine onu Breakthrough Prize, $3 milijuna od Zuckerberga i ostalih koji su temeljili. Ovo je Ed Witten, vjerojatno to je najveći matematičar i fizičar današnjice, zajedno smo bili primani. On je ovako malo u svom filmu, on je otac one teorije struna. Ja sam se ovako malo približio i sliko ga, nisam ga htio metat, ko zna o čemu je čovjek razmišljao. Evo, nadam se da nećete nikom reći. Onda imate još jedan primjer, imate primjer iz masovnih medija. Sjetite se što sam rekao onom što mi je tata rekao, što mi je potpuno promijenilo mišljenje s 95 nazad. Gledajte, imate taj Wakefield skandal. Od 60. godina cjepiva su u širokoj primjeni i strašno su produljila ljudski vijek, skoro udvostručila zapravo. Međutim, 1998. godine je vodeći svjetski medicinski časopis objavio jednu studiju čudnu o tome da bi cjepivo MMR moglo uzrokovati autizam. Vođa studije je bio Andrew Wakefield. Poslije se pokazalo da je on imao patent na alternativnu prevenciju ospica. Računao na više milijunske godišnje zarade od diskreditiranja tog cjepiva. Od pravnika je već bio primio goleme predujme kao budući svjedok protiv tog cjepiva. Za svo 12 djece uključeno u studiju pokazalo se kasnije da je lažirao podatke. S ocem jednog djeteta je čak prijavio kompaniju. Bio je mentor glavnom uredniku ovoga časopisa kao studenta i zato ga je urednik nastavljao braniti. Čak i kad je trebao odbaciti tu studiju, 7 godina se čekalo s tim da Lancet se odrekne te studije, jer ga je glavni urednik branio jer mu je bio ovaj mentor. 5 kasnijih znatno većih i boljih istraživanja opovrglo su ovaj rad, a autizam inače raste zbog promjena definicije, a ne zato što on stvarno raste. Mediji su, nažalost, potpuno nekritično prenijeli to istraživanje, potpuno su nekompetentno pratili sve daljnje događaje. Na kraju je rad izbrisan, Wakefield je izgubio licencu za rad u Britaniji, sad je u Americi, svi koautori su se ogradili od studije. Međutim, zbog ovoga, ovo je bio pokretač
jer je, što se dogodilo? Dogodilo se da nešto u što smo svi vjerovali 95%, da je netko ponudio informaciju da je to sve bilo krivo. I ljudi jednostavno na takve stvari strahovito reagiraju. Znači, to je bila jedna disruptivna informacija koja se ljudima činila vrijednom, jer je baš zato što je toliko disruptivna. I pogledajte sad koliko mi imamo problema u tome da ljudima objasnimo da je to sve bilo potpuno pogrešno. A tako funkcioniraju i pseudoznanost i teorije razne i tako. Uglavnom, ono što ja pokušavam raditi sa svoje strane, ja sam objavio, evo, dobili ste knjigu, puno hvala organizatorima, ja sam objavio knjige, dokumentarnu seriju, na Facebooku povremeno pišemo znanosti. Dakle, mislim, znate, ali što jedan lud pokvari, 100 mudrih ne može poslije popraviti, ovo vam je dobar primjer. Evo, mislim, to vam je tako. I konačno, evo na kraju, vrijednost informacije i Internet of Things. Na Asher institutu u Edinburgu trenutno ono što mi radimo i gdje bi informacija mogla itekako postati vrijedna, jest, radimo na stvaranju jedne velike baze u Škotskoj od 1 milijun ljudi, zove se Share, gdje bi ljudi dobrovoljno nosili ove sve narukvice, wearables, koje bi im stalno mjerili sve što se s njima događa i to bi sve se slalo u jednu središnju bazu gdje bi kompjuterski algoritmi to stalno analizirali. I onda što bi se dogodilo? Kad imate milijun ljudi, zahvaljujući informacijama o vama u odnosu na sve druge ljude u toj bazi, moglo bi se predvidjeti vaše zdravlje bez da mi zapravo uopće znamo zašto vam se išta događa. Znači, to bi moglo potpuno revolucionizirati medicinu, jer recimo, ako 30 ljudi u zadnjih mjesec dana dobije moždani udar u Škotskoj, a kompjuteri onda izračunaju što je tih 30 ljudi bilo zajedničko i onda rangiraju ovih ostalih milijun ljudi minus 30, rangiraju ih prema tome koliko su oni blizu po svojim karakteristikama tom klasteru od 30 ljudi sa moždanim udarom i onda recimo da ste sad vi prvi i vi ste sljedeći na redu i dobijete SMS poruku, vi ste od milijun ljudi u toj bazi najbliži onih 30 koji su imali prošle godine ovo, brže prestanite raditi što god da radite i javite se vašem liječniku i uzmite dopust i smirite se, počnite piti malo opaurina i tako dalje. Zamislite, znači to je kao u onom filmu Minority Report, zahvaljujući tome što znate što se događa sa milijun drugih ljudi uključeni u tu bazu, SMS poruka vam trebali stizati, vi ćete biti sljedeći u sljedećih 3 dana koji će dobiti moždani udar ili koji će dobiti srčani udar i tako dalje, brže doktoru. Ali to bi stvarno onda moglo sprječavati i vidjet ćemo koliko će to funkcionirati. Znači, to je naš trenutni primjena Internet of Things. Ono što trebamo isto znati, to su puno ljudi ovdje već naglašavalo, da globalno stalno rastu pohranjene informacije i pogledajte vi, to je eksponencijalni rast. Mozak naš razumije linearni rast, ali ne razumije eksponencijalni rast. Eksponencijalni rast vam znači da recimo 10% svih svjetskih podataka je bilo napravljeno, bilo kreirano prije 2011. a 90% je bilo od 2011. do 2013. u 13. godine. Što znači da se praktički u sljedeće 2 godine možemo očekivati da će se proizvesti 10 puta više informacija nego sve informacije do sad ikad proizvedene. I što se može dogoditi? Može se dogoditi ako ćemo to zbilja koristiti u medicini, može se dogoditi da će doći jedna godina u kojoj ćemo jednostavno prevladati sve prepreke zahvaljujući jednoj gomili informacija, nadvladat ćemo neznanje i odjednom ćemo u istoj godini riješiti probleme za sve bolesti. A ako se to stvarno u jednom trenutku dogodi, onda treba samo 2 stvari. Treba biti živ i treba imati dovoljno novaca da se plate sve mogućnosti da se to onda primijeni. Znači, nije nerazumno početi se bogatiti i nije nerazumno pokušati se čuvati. Jer ko zna, znate, sa eksponencijalnom rastom šta se može dogoditi. Ono što će biti smiješno je što bi se to sve moglo dogoditi u istoj godini kad jedanput pređemo kritičnu masu potrebnih informacija. I sad za kraj, evo sam, nadam se da nisam previše zatupio, ja često znam u najbizarnija mjesta zaći sa svojim ovim predavanjima. Jedanput sam bio u Sinju i ne šalim se, bilo je odlično je bilo, bio sam blizu na moru pa sam rekao zašto ne. Bio sam u Sinju i nakon ove moje prezentacije je jedan gospodin se digao i rekao je, lijepo je to što mi pomažemo tim sirotinjama, djeci, ali ima li tu menadžer?
Ima li to mene? Kako ja mogu s informacijama zaraditi, prijatelju? To ti meni reci. I onda sam rekao, pa zapravo možete, jer gledajte, burze vam zapravo nisu ništa nego u realnom vremenu prikaz vrijednosti informacije o nekoj firmi. I zato oni idu ovako cik-cak neprekidno, jer svaka nova informacija se, kao što sam pokazao sa mozgom i sa patkicama, znači svaka nova informacija se uzima u obzir i onda se stalno ide gore-dolje u cijeni. I kad smo mi naručivali, mi smo bili jedni od prvih koji su naručivali od onih firmi Affymetrix i Illumine koje sam spomenuo, mi smo bili jedni od prvih na svijetu koji su naručivali od njih veliku količinu kitova. I morali smo se odlučiti za Affymetrix ili Illuminu. Affymetrix je tada bila na $45, a Illumina je tek krenula i bila je na 10 ili čak $7, ovo je Illumina. I to je bila 2006. kad smo mi to naručivali i mi smo zapravo nazvali 5-6 tih drugih grupe i rekli smo, jel imate bolje rezultate sa čipovima od Affymetrixa ili od Illumine? I svi su rekli, joj, Affymetrix je previše loš, Illumina je puno bolja. I onda smo mi naručili Illuminu i dobro da jesmo. Međutim, ja sam rekao svom prijatelju Hariju u Škotskoj, čuj Hari, pa čekaj, pa mi imamo informaciju koju možemo pretvoriti u novce ovdje. Pa ako je Illumina bolja od Affymetrixa, onda će Illumina rast, a Affymetrix će padat. Ajmo uložiti svako po par tisuća eura, bila je 2006. u Illuminu, pa ćemo lijepo, nek nam narastu te dionice, pa ćemo za 2 godine ići na olimpijadu u Peking i gledat atletiku Usaina Bolta, mi to volimo pratiti, i još ćemo ići sa biznis klasom u hotel sa 7 zvjezdica. I Hari je rekao, Igor, gle, to sve ima logike što ti govoriš, ali ja sam ti Škot. Meni ti je pomisao da ću ja izgubiti novce nepodnošljiva. Ako ja dođem na burzu, sve će to krahirati dole. I tako nismo uložili i pogledajte što se dogodilo, sa $7 je naraslo na $50 u te 2 godine i da smo uložili, mogli smo, kažem, i u 7 zvjezdica hotelu i mogli smo evo tamo sjediti i podmetnuti nogu Usainu Boltu da smo htjeli. Međutim, ništa od toga, nažalost. Evo, hvala vam lijepa i ako treba još kakvih pitanja odgovoriti, samo dajte. Evo.